Glava 27. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: Kaži sinovima Izraelovim i reci im: Kad ko zavjetuje dušu svoju Gospodu, ti ga ucijeni. A ovako ćeš cijeniti: Muško od 20 godina do 60 cijenit ćeš 50 sikala srebra po siklu svetom. Ako bude žensko, cijenit ćeš 30 sikala. Ako je od 5 do 20 godina, cijenit ćeš muško 20 sikala, a žensko 10 sikala. Ako je od jednog mjeseca do 5 godina, cijenit ćeš muško 5 sikala srebra, a žensko ćeš cijeniti 3 sikla srebra. Ako li bude od 60 godina i više, ako je muško, cijenit ćeš 15 sikala, a žensko 10 sikala. Ako je siromah, da ne može platiti cijene, onda neka dođe k svećeniku da ga ucijeni svećenik i prema onome što može dati koji se zavjetovao, neka ga svećenik ucijeni. Ako bi zavjetovao živinče od onih što se prinosi Gospodu, što god da Gospodu, sveto je. Da ga ne promijeni, ni dade drugo za ono, ni dobro za rđavo, ni rđavo za dobro. Ako li bi kako promijenio živinče, onda će biti sveto i ono i drugo koje je dao za ono. Ako li bi zavjetovao živinče nečisto od onih što se ne prinose Gospodu, neka se dovede živinče pred svećenika i neka ga precijeni svećenik, bilo dobro ili rđavo, i kako ga precijeni svećenik, tako da bude. Ako bi ga htio otkupiti, neka na cijenu tvoju dometne još peti dio. Kad bi ko zavjetovao kuću svoju da je sveta Gospodu, neka je precijeni svećenik, bila dobra ili rđava, kako je precijeni svećenik, tako da bude. Ako bi onaj koji zavjetuje htio otkupiti kuću svoju, neka na cijenu tvoju dometne još peti dio, pa neka je njegova. Ako bi ko zavjetovao Gospodu dio njive svoje, cijenit ćeš je prema usjevu. Gomer ječma gdje se posije, cijenit ćeš 50 sikala srebra. Ako bi od oprosne godine zavjetovao njivu svoju, neka ostane po tvojoj cijeni. Ako li poslije oprosne godine zavjetuje njivu svoju, tada neka mu svećenik proračuna novce prema broju godina koje ostaju do oprosne godine i neka se odbije od tvoje cijene. I ako bi htio otkupiti njivu svoju, onaj koje zavjetuje, neka dometne na cijenu tvoju još peti dio i neka bude njegova. Ali ako ne otkupi njive i njiva se proda drugome, ne može se više otkupiti. Nego će ona njiva, kad se oprosti oprosne godine, biti sveta Gospodu, kao njiva zavjetovana, svećenikova neka bude. Ako li bi ko zavjetovao Gospodu njivu kupljenu, koja nije dostojanje njegovo, svećenik neka mu proračuna cijenu do godine oprosne i neka u onaj dan da tu cijenu da bude stvar sveta Gospodu. A godine oprosne da se vrati njiva onome od koga je kupljena, čije je dostojanje ona njiva. A svaka cijena tvoja neka bude na sikle svete, a u siklu ima 20 novaca. Ali prvina od stoke, koje su Gospodnje, niko da ne zavjetuje, bilo goveće ili sitna stoka, jer je Gospodnje. Ako li bi bilo od životinja nečistih, onda neka otkupi po tvojoj cijeni dometnuv peti dio ozgo. Ako li se ne otkupi, neka se proda po tvojoj cijeni. Ali nijedna stvar zavjetovana, što ko zavjetuje Gospodu, od čega mu drago što ima, od ljudi ili od stoke ili od njive svoje, da se ne prodaje ni otkupljuje. Svaka stvar zavjetovanja svetinja je nad svetinjama Gospodu. Živinče zavjetovano, koje čovjek zavjetuje da se ne otkupljuje, nego da se ubije. I svaki desetak zemaljski od usjeva zemaljskoga i od voća Gospodnji je. Svetinja je Gospodu. Ali ko bi htio otkupiti što desetka svojega, neka na cijenu dometne još peti dio. I desetak od goveda i od sitne stoke, koje dođe pod štap pastirski deseto, da je sveto Gospodu. Da se ne bira dobro, ni rđavo, ni da se mijenja. Ako li bi se kako god promijenilo, onda neka bude i ono i drugo promijenjeno, sveta stvar, i da se ne otkupi. Ovo su zapovijesti
koje zapovjedi Gospod Mojsiju za sinove Izraelove na gori Sinajskoj.